U hitnim slučajevima sigurnost vas i vaše porodice je vrlo bitna. Naša agencija, Agencija za obavještavanje i rješavanje vanrednih situacija grada St. Louisa, The City of St. Louis Emergency Management Agency, neumorno radi kako bi vas informisala, zaštitila i na vrijeme obavijestila. Budite u toku sa bitnim dešavanjima i hitnim slučajevima gdje je svaka sekunda bitna uz Notify SEL aplikaciju za upozoravanje u pravo vrijeme. Primajte upozorenja od krucijalnog značaja u stvarnom vremenu, obavještenja kako o vremenskim promjenama, tako i o savjetima za što bolje podnošenje istih. Na primjer, prokuhavanje vode i za još mnogo toga drugog. Ostanite u toku i uz nas ostanite bezbjedni. Prijavite se za Notify STL danas, jer kada je u pitanju vaša sigurnost, svaka sekunda je bitna.